Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Pred vama je orhideja koja je proletos bila zahvaćena insektom po imenu Trips. Ja sam ovu orhideju tretirao univerzalnim insekticidom. I sada ću vam pokazati rezultate. Orhideja je imala dve grane je pustila zimus. Jedna je bila ovde, a druga je bila sa druge strane ja sam morao da ih odsečem jer su cele te cvetne grane bile zahvaćene tripsom. Trips je inače vrsta insekata koja uništava sve vrste biljaka, tako što jede meko tkivo iz lista i tako pravi ožiljke po listu, kao što ima ova orhideja. Insekat trips mora da se prska kako bi se uklonio za to postoje razni insekticidi. Ja sam ovu orhideju tretirao jednim takvim i ostavit ću vam link u gornjem desnom uglu da pogledate kako je ta orhideja izgledala. I nakon tretiranja univerzalnim insekticidom, nakon mjesec dana, orhideja je pustila novu cvetnu granu, treću po redu i ova se rasvetala. Formirali su se pupoljci i ti pupoljci su se i otvorili. Ipak je orhideja cvetala, mislio sam da neće cvetati ove godine jer je pustila čak dvije cvetne grane, ali je usred tripsa nije mogla da cveta. I ja sam je tretirao sa ovim univerzalnim insekticidom koji je baš namijenjen protiv mnogo mnogih vrsta insekata, a posebno za trips. I orhideja me je nagradila ovim prelepim cvetovima. Sada ću isto poprskati ovu orhideju insekticidom, kao preventivu, kako se trips ponovo ne bi razvio i uništio ovu orhideju. Potrebno je da uzmete vlažnu krpu i da prebrišete sve listove kako biste uklonili prašinu sa listova. Nakon, nakon što ste prebrisali sve listove i uklonili prašinu, Potrebno je sa insekticidom samo da naprskate listove i sa jedne i sa druge strane i lice i naličje lista. Je potrebno lepo isprskati kako bi do, dospeo ovaj insekticid u sve delove lista i tako ste sigurni da ćete na siguran način ukloniti trips. Trips, inače, može da dođe sa biljkama koje kupujemo, iz tamo rasadnika, iz kog su te biljke došle, i tako može da nam zarazi sve naše, ne samo orhide, sobno i bašensko. cveće, pa čak i voće i povrće. Tako da trebate tretirati, obavezno, čim se trips pojavi, da suzbijete taj insekat. Inače, ovaj univerzalni insekticid je 2 u 1, to znači da ima i insekticid i prihranu, koju nanosimo folijarno. I evo, ova orhideja je pustila novi listić. Oporavlja se, skoro si oporavila od tripsa pustila je cvetnu granu i ova orhideja drži cvet već sigurno dva meseca. Vjerujem da će možda još neki kratak vremenski period, ali svakako posle onakvog izgleda kako je izgledala preupotrebe insekticida, ovo su stvarno super rezultati. To bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ukoliko imate problema sa tripsom, reagujte na vreme da suzbijete taj insekat kako se ne bi proširio na sve vaše druge biljke. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, zapratite moj kanal, a mi se vidimo uskoro u nekom novom videu. Veliki pozdrav, sve najbolje!